Udruženje Green Art organizira slikarsku radionicu za naše mališane gdje će imati priliku da nam bojama signaliziraju da sačuvamo prirodu i za njih. Bojama upozoravamo na alarmantnost nemarnosti prema okolišu. Oni bojama signaliziraju: sačuvajte prirodu iza nas, vodu sa izvora da pijem, cvijeće da berem, sačuvajte zelenilo, rijeke, nebo, more i ribe u njemu. I nama sunce da izađe. I čist zrak da udišemo i mi.